Dragi naši gledatelji, u ovom blagdanskom programu još jednom vam šaljemo iskrene čestitke i najljepše želje za Božić i Božićne dane. Želimo da svatko od vas koje uz male ekrane doživi Božji blagoslov, radost darivanja, susreta i zajedništva koje dijelimo ovih dana. U blagdanskom programu Laudato televizije već 5 Božića zajedno rado se susrećemo i s ljudima koji su u našoj pozadini, koji podupiru naše ideje i naše projekte. Jer puno toga na našim malim ekranima ne bi bilo da nema dobrih ljudi koji prepoznaju kršćanske vrijednosti koje u svaku minutu svoga programa stavlja Laudato televizija. Dok zahvaljujemo svima vama, dragi naši dobročinitelji i dragi naši gledatelji, u našemu blagdanskom studiju, odnosno našem kućnom prostoru ovdje na Laudato televiziji, pozdravljam naše dobročinitelje, istaknute hrvatske poduzetnike. S nama je gospodin Ivan Gađe, predsjednik uprave tvrtke Tokić. Dobro nam došli. Hvala lijepo. I financijski analitičar i savjetnik gospodin Hrvoje Serdarušić. Štovanje. Dobrodošli. Sretan Božić i Božićni blagdani vama, vašim obiteljima i djelatnicima. Hvala lijepo. I s vama Bogu da zajedno. Da. Kad već krećemo od Božića, evo hvala vam za sve što ovih 5 godina činite za Laudato televiziju. Vama, gospodine Gađe, i vašoj tvrtki čestitamo i 3 desetljeća djelovanja tvrtke Tokić. Od prvih koraka do sada 30 jubileja. Je. Pa, tvrtka Tokić počela je znači 1990. Tvrtku su osnovali braća Ilija i Stan Tokić. Znači, krenulo je od jednog malog dućana u gradu Zagrebu. I u stvari godinama, znači korak po korak gradila se, dakle to je, ja mogu reći, hrvatski san, uspjeh koji se događao stvarno vrijednim trudom, radom, marljivošću, vizijom. Tvrtka je znači u 30 godina prerasla u lidera u tom poslu u Hrvatskoj i Sloveniji. Znači, eto, od prvog dućana od 35 kvadrata u tih 30 godina došli smo danas do preko 130 poslovnica, znači vlastitih i sa našim franšiznim partnerima, 900 zaposlenika, odnosno nešto više od 1300 zajedno sa našim franšiznim partnerima, ali ono što je i prihodom i svašta nešto, ali ono što vjerujem da je puno važnije od svega toga, što kroz tih cijelih 30 godina nekako su nas vodile neke temeljne vrijednosti, to sigurno je nešto što izlazi iz nekih osobnih uvjerenja, znači svjetonazora i naravno kršćanske vjere. Ono što je tu možda, evo, razlog zašto sam ja danas tu, zato što je prije gotovo 6 godina, početkom 2015. godine, osnivači Ilija i Stojan Tokić odlučili su profesionalizirati upravljanje kompanijom, odvojili su vlasništvo od upravljanja i u stvari u tom smislu su jedan od rijetkih primjera u Hrvatskoj, ja bih rekao i šire. Opet mogu reći rukovođeni kršćanskim vrijednostima i povjerenja i spremnosti da se poniznosti, odnosno da prepuste stvari ljudima koji su profesionalci. Tvrtka je tu tih zadnjih 6 godina napravila iskorak. Prošle godine smo, ne znam, dobili nagradu Londonske burze za jednu od 50 najinovativnijih kompanija u Europi. Imali smo rijetku privilegiju, danas je došao posjetiti njemački ministar gospodarstva. Ali velim, svi ti nekako poslovni uspjesi su u drugom planu u odnosu na taj jedan ljudski. Mi smo obiteljska kompanija, to slobodno mogu reći, iako ja nisam član obitelji, nego kao profesionalac vodim tvrtku, ali mislim da su nas povezali te vrijednosti, osjeća se taj jedan dug zajedništva, jedne pozitive. Evo, moram sad iskoristiti priliku i reći, nažalost, prije, evo, početkom 12. mjeseca, jedan od osnivača nas je napustio, znači Stojan je nažalost preminuo od posljedice korone, vrlo teška bolest. Pa mogu reći za sve nas, posebno za njegovu obitelj i za suprugu i za djecu i za brata, ali za sve nas to je bilo jedno, i sestre, to je bilo jedno teško razdoblje, ali Bogu hvala nekim stvarima, nekim čvrstim temeljima kojima nas je naučio, mislim da stvari, život ide dalje. Bio čovjek duboke vjere, poniznosti i mislim da te stvari je nešto što nam je ostavio za budućnost. Upravo takve i gubitke i emotivne trenutke jedna tvrtka kao što je tvrtka Tokić proživljava zajedno, obiteljski. Je. Ne samo uprava, nego svi djelatnici. Svi sudjelujemo i u radostima, ali i žalostima
Kad se nekome dogodi. Apsolutno. Pa je, to je život. Znači, život je apsolutno i puno veselja, puno radosti, ali i stvarni život sve nas čeka sličan put. Ono što naravno nije svejedno kako ćemo proživjeti taj život, u tom smislu moram reći da je Stojan ostavio bogato nasljeđe, ne materijalno, nego vrijednosno, duhovno i tako dalje. I stvarno je važno sačuvati tu njegovu ostavštinu. Ali čak ću reći, puno puta sam s njim razgovarao, ma mi kao ljudi, kao kršćani se poznajemo u teškim trenucima, u ovim svjetlim i lakim, odnosno radosnim trenucima života. Možete biti bilo što, ali mislim da je važno to kršćanstvo biti autentično u trenucima križa, straha, neizvjesnosti. Tako da upravo mislim da je to nekakva vrijednost koja nas je jako puno povezala. Iako često puta ljudi nas doživljavaju možda i kroz to poduzetništvo i kroz uspjehe i ne znam što sve ne. Ja mislim da je tako je bilo i kod Stojana, tako je kod Ilije, tako je kod velike većine nas. Mislim da nas prvo određuje naš odnos s Bogom, naš odnos prema našoj obitelji. A naravno, ako vi proživljavate te vrijednosti, onda to možete prenijeti kroz posao. Nije uvijek jednostavno, ali kao što sam rekao, moguće je. Moguće. Hvala vam na tome svjedočanstvu. Gospodine Serdarušić, vi pripadate mlađoj kategoriji poduzetnika, financijski savjetnik i analitičar. To zvuči moćno, pogotovo u svijetu gdje se puno toga vrednuje novcem, ali vi svoj rad temeljite na kršćanskim vrijednostima. Kako je uopće moguće spojiti kršćanstvo, evanđelje i financijsko savjetovanje? Pa možda, ako bih rekao da je vrijeme novac, ali za nekoga ko je vjernik, vrijeme je u principu stvari vječnost. I na taj način možete i vrednovati stvari. Ja se bavim pitanjima procjene vrijednosti i tako dalje, ali novac je samo iskaz nečega. Često neke stvari i nisu možda iskazane u bilancama, nego voli se danas reći, recimo, da su vrijednost najviše ljudi. To je posebno izraženo kod malih, srednjih firmi. Kada bi, recimo, ključni kadar otišao iz firme naglo, onda bi i firma izgubila na vrijednosti, u stvari. Jer kod firmi koje su velike kompanije, postoje procedure koje na neki način očuvaju nekakav način kako se nešto radi, ali u firmama koje su male, izraženo je recimo baš ovaj gubitak koji se može dogoditi ili osobnim odlaskom nekakvim, smrću ili teškom bolesti. U tom smislu, kad pitate za nekakav sustav vrijednosti, mislim da je to ono što je kor, što je srčika bilo kojeg čovjeka, toga iznutra, ono što ga pokreće. Ovo je sve nekakav reprezent. Meni je to nešto najvažnije, u stvari. Iako u dodiru s ljudima nije nužno sebi na čelo napisati ja sam katolik, ja volim Isusa, tako da mislim da je to danas kontraproduktivno. Bilo je uvijek, ali danas je osobito. Nego je bolje primjerom pokazivati, a takvi trenuci će doći kada ćete moći i možda i riječima posvjedočiti, nešto kazati o onome što je za vas intrinzično bitno. Onako, evo. Ključna rečenica je primjerom pokazati, pa da. Evo i vas dvojica ste ovdje u našem studiju kako bismo primjerom pokazali što konkretno činite za Laudato televiziju kao istaknuti poduzetnici. Gospodine Gađe, moram reći da su naši gledatelji dugo iščekivali film Najveći dar i zapravo je taj film nama postao dostupan i možemo ga emitirati zahvaljujući potpori tvrtke Tokić. Pa dobro, ja ću reći Najveći dar je nama najveći dar, tako da pa ja ću nekako naše razmišljanje, odnosno stvari kako mi vidimo. Dakle, mi promatramo Laudato TV kao obiteljsku televiziju, odnosno televiziju koja ima svrhu i ta svrha je sukladna našim vrijednostima i mi želimo doprinositi. Znači, mi ne sudjelujemo u uređivačkoj politici, mi se ne petljamo. Mi želimo te stvari, vrijednosti koje Laudato TV promovira, to su nama važne vrijednosti i vjerujem da su radosna vijest, odnosno vjerujem da su
da na Laudato TV ima puno sadržaja koji ljudima daje nadu. Pa onda u tom smislu, u praktičnom dijelu, mi to gledamo na dva načina. Jedna je ovo suradnja, ajde da kažemo, u klasičnom jednom marketinškom smislu, gdje mi kroz različite oblike promocije možemo, znači, koristimo kanal Laudato TV-a da bismo promovirali svoje proizvode i usluge, pa čak bih rekao i da bismo komunicirali vrijednosti koje su nama važne. A s druge strane su evo ovakvi projekti kao što je Najveći dar. Dakle, mi smo Najveći dar gledali i Ilija i Stojan i ja u kinu kad je igrao i u trenutku kad je došla uopće ideja da će se, nismo znali uopće, mi nismo u tom svijetu, ali kad su Ksenija i Dajero rekli, dakle, možemo dobiti tu distribuciju, možemo to prikazati, nama je to bilo u stvari najveći dar. Jer film, ja dakle nisam filmski stručnjak, ali poruke filma su ono što mi vjerujemo da kršćanstvo je, tako da je u stvari to bila jedna sjajna prilika da se mi opet sami sebe darujemo takvim filmom. Ja se nadam da će se ljudima, potpuno je nebitno, to jesmo li mi sponzori tog filma, nego vjerujemo da takve sadržaje treba potpomagati. Ja se nadam da će se gledateljima svidjeti film i meni je film sjajan, ja se veselim projekcije. Dragi naši gledatelji, mi imamo veliki snova koje vam sve filmove i serije želimo pokazati, ali evo tu je dobrodošla svaka potpora i vas naših prijatelja iz Kluba prijatelja, ali i vas, dragi naši dobročinitelji. Gospodine Serdaruši, što ste vi prepoznali u Laudato televiziji da želite poduprijeti naš rad? Pa, između ostalog, to je jedan od medija. Meni se sviđa što je to privatna laička inicijativa, što nije došlo negdje iz visine, nego što je nekako ono organski poraslo inicijativom, privatnom inicijativom. To mi je nešto što mi je jako drago, jer osobno smatram da sve vrijedne stvari uglavnom nastaju u slobodi. Pa u tom smislu se prepoznajem, jer mi je pitanje slobode i u ekonomiji, ali i u društvu jako važno. Mislim da je to danas izrazito bitno pitanje. Laudato televizija prenosi čitav niz vrijednosti u svojem programu, koje su meni naravno bliske. U tom smislu to podupirem, naravno nekakvim donacijama, između ostalog ovakvim pokretima, udrugama, kao što je i Laudato televizija. Evo, na taj način smatram da svatko tko može, kada može, ako prepoznaje ovakve inicijative, da i onda nekako sukladno tome i u skladu s mogućnostima nastoji podupirati ovakve stvari. Kako je naša crkva lijepa. Crkva nisu samo biskupi i svećenici, nego smo to zapravo mi. Evo, rekli ste laičke inicijative i zbog toga nas prepoznajete kao vrijedne. Da. I to je inicijativa koja prije svega računa na providnost. U vašem poslovanju postoji onaj jedan segment procjena rizika. Da. Koliko je danas rizično u poslovnom svijetu ići računajući na providnost, na molitvu i zapravo na ljudsku dobrotu? Pa rizično je kad i ne računate, a Bog vas uvijek iznenadi. I ima svoju neku određenu vrstu pedagogije. Mogao bih ja pričati i osobno kako to izgleda, ali ne želeću zamarati ljude sa svojim osobnim nekakvim stvarima. Mislim da je to je jedna avantura i tu vas Bog odgaja, oblikuje vas. Božić je vrijeme kada je kalendarski gledano kraj godine, pa čovjek u retrospektivi gleda što se dogodilo i lijepo je pogledat što nam se svega toga lijepo dogodilo. Bilo je i trenutaka koji nisu bili lijepi, neki su bili izrazito teški, pogotovo u ovoj godini koja je za mnoge naše sugrađene, za naše vjernike iz naše crkve su bili jako teški i teško se nositi s nekim stvarima, ali Bog je takav da nas uvijek gura naprijed i uvijek s pogledom prema naprijed, jer nam domovina nije ovdje, nego je na nebesima, pa onda s tom nekom dozom, kad pitate oko procjene rizika, morate u toj jednadžbi računati s Bogom. Ako gledate suhoparno, onda je to su neki mali brojevi, ali kad bi Bog stao, da parafriziram jednog sveca, kad stane Bog ispred tih brojeva, ispred svih tih silnih nula, jer čovjek se često osjeća kao neka ništica, kao nula, kad Bog stane
ispred svih tih nula odjedan put je to veliki broj. Ta misao mi je nekad, često se sjetim nje, pa u tom smislu mislim da treba se znat prepustiti tu djelotvornu vjeru nekako. Da smijem pitati, je li vam kao financijskom savjetniku i analitičaru koji ima puno znanja i vještina Bog nekad pomrsio račune? Sigurno da je. Mislim, sad bi mi teško bilo se sjetiti. Ali to je, krije se u detaljima negdje. Ali ja ga pronalazim i među tim brojevima gdje pokušavam ljudima biti od koristi, od službe. Ne, kao, i ako nešto analiziram, pa kad dajem nekakav savjet ili usmjeravam, ne mislim da sam uvijek najpametniji. Dapače, često se osjećam kao učenik. Mislim da je važno u poslu biti više student nego profesor. Onda vas i ljudi lakše poslušaju i tako dalje. A pogotovo mi pred samim Bogom, ne, uvijek se nekako trebamo poniziti. Ne, kamoli pred drugim ljudima, ne, gdje treba određena doza poniznosti u poslu, ali pred Bogom naravno ne. To je. Gospodine Gaži, isto pitanje za vas. Je li vas Bog iznenadio tako da je potpuno računicu vašu preokrenuo? Ma ovako, ja mislim kad se predajete Bogu u ruke, kad vjerujete u Božju providnost, onda rizika nema. Znači, mislim, dakle, posao je jedna svjetovna stvar, znači u smislu da, međutim, bez kršćanskog pogleda u tom poslu, ja mislim da je to teže, iskreno. Dakle, ja bih htio, ja mislim da je ova kriza, odnosno ova situacija u kojoj se nalazimo, dakle, ja mislim da nas je vratila jedna kršćanskoj vrijednosti solidarnosti. Znači, ja ću spomenuti Isusa koji spominje udovicu koja daje dva novčića. Mislim da nije važno koliko ljudi daruju. Dakle, ne možete mjeriti to u odnosu na nečije mogućnosti, nego je važno koliko, da li to daju sa srcem i kako svemu tome sudjeluju. Naravno da u poslu morate u puno situacija biti razumni, morate procjenjivati situacije i tako dalje, ali Bog nam je dao i razum. Znači, pa i u tom smislu možemo gledati na Božju providnost. Znači, sigurno što god je Bog isplanirao s nama i što god je, dakle, treba se prepustiti njegovoj milosti i vjerovati u to da će te stvari završiti dobro. Naravno da treba biti odgovoran, treba biti razuman i tako dalje, ali znači, sigurno postoji nešto više od samog, postoji neki Božji plan i u tom smislu se trebamo pouzdati u njega. Mislim da je ova godina ili ova cijela situacija i dobra prilika za nas kršćane ili ljude koji žele svjedočiti kršćansku vjeru, jer opet sam rekao, znači, mislim da je autentično kršćanstvo ono kada je teško, odnosno treba biti radostan kada stvari ne idu dobro, i mislim da na taj način, ako pozitivno na taj način gledate, i ljudi hoće slijediti, ljudi traže inspiracije u smislu pozitivnih stvari. Dakle, radosna vijest je nešto u tom smislu. Dakle, ja mislim da nema rizika s Bogom. Ne? Mi si možemo zaista biti nadahnuće u dobru i hvala vam na tome. Gospodine Serdarušić, vraćam se još vama. Dok je tvrtka Tokić uspješna evo 30 godina, dakako da je put bio težak, vi ste na poduzetničkoj sceni financija, zapravo pojedinac koji se probija. Ono ključno pitanje za mnoge koji odustaju od Hrvatske, od života ovdje, koji dvoje vratiti se ili ne, može li se nešto učiniti dobro u Hrvatskoj? Može li se živjeti ovdje na dobrim kršćanskim temeljima? Mislim, čovjek može uvijek svugdje, prvo da biste uopće uspjeli, morate na neki način imati nekakav cilj. Onda ga, ako ga idete sami ostvarivati, to je teško. U terminima tim sekularnim uspio sam, to je nešto što je možda ultimativno, ali nama uspjeh sam po sebi je produkt, a ne nešto što apsolutno mi ono kao nekakav cilj. On dolazi kao posljedica. Dakle, u tom smislu smatram apsolutno ne želim otići iz ove zemlje, zato što jako volim ovu zemlju, nisam sigurno jedini, ali čak ne dam ni drugima da kažu da vole više ovu zemlju od mene samog. Ne bih to nikome dopustio. Želim da moja djeca ostanu ovdje i djeca moje djece i tako dalje. Ovo je zemlja za nas sve. Mi ovdje možemo uspjeti. Trebamo se okrenuti radu.
Solidarnost je jedna od izrazito važnih stvari. Ja bih spomenuo još jedno načelo koje je jako važno u socijalnom nauku Katoličke crkve. Meni uvijek draga tema i o njoj znam nekad pisati. Ja sam krenuo kao bloger u principu. Moj blog, taj serdarusic.com, ove baš jučer, 10 godina, krenuo sam je pisati za one krize, pa evo sad imam nekakav raster od 10 godina. Važno mi je reći ta supsidijarnost, znači načelo da bi se u principu, da prevedem ako neko možda i ne zna, i onako kako ja sebi to tumačim, iako sam čitao kompendij, rješavanje problema na najnižoj mogućoj razini. Znači da se u rješavanje situacija, općenito problematike, ne miješa neka veća instanca. Mislim da je za naš narod u Hrvatskoj i za katolike jako važno da ne očekujemo da nam stalno netko drugi rješava naše probleme, nego da se mi spustimo i da mi zauzmemo stav oko nekog. Znači da ne čekamo inicijativu od nekoga drugoga da povede. Naravno, teško je očekivati da će baš svatko tako rezonirati, ali bi bilo dobro da se stvara jedna kritična masa tako angažiranih ljudi koji razmišljaju na način, evo, kao i ova firma, Tokić, recimo, jedna od, ja ono što znam iz financijske analize, znam da je to jedna jako dobra firma. Evo. Jako je dobro zaključiti. Nemojmo čekati nekog drugog da da inicijativu. Mi budimo nositelji inicijative. Evo, to je poruka. I uvezujmo se zajedno. Mm-hmm. Jer zajedno možemo puno više. Ne, nije 1 plus 1, kako je, nije 2, nego kako ona jedna pjesma kaže 11. Evo. Hvala vam za ovu božićnu računicu i za ovo svjedočanstvo. Želim Božji blagoslov još jednom i tvrtki Tokić i vama, gospodine Serdarušić, serdarusic.com. Tako je. Za sve dobre savjete koji se temelje na socijalnom nauku. Evo, hvala vam posebno što ste naglasili da socijalni nauk nije apstraktna kategorija, nego se može primijeniti u praksi. Izrazito dobra stvar. Puno vam hvala, evo. I za kraj poruka drugim poduzetnicima. Ima li smisla? Je li isplativo ulagati u Laudato televiziju? Je. Dobro se dobro vraća. Mislim, znam iz neke izreke da kad date jednu kunu, naša majka, znači mislim na našu Gospu, vraća stostruko. Tako da... Bogu hvala ako ste što smo tome svjedoci. U tom smislu mislim da... Nije loše tako razmišljati. Ne treba zamirat onima koji ne daju, ali ja mislim da oni koji daju da ih to obogaćuje. Tako da, kako god, evo, Hrvoje će to bolje izračunati od mene u finansijskom smislu, ali ja mislim da je blagoslovljeno davat. Sviđa mi se ova računica 1 plus 1 jednako 11. Sjajno. Hvala vam od srca još jednom. Blagoslovljene božićne blagdane želim. Hvala. A vama, poštovani gledatelji, samo podsjetnik da je Božić najljepše Božje ulaganje u čovjeka i to je razlog našega slavlja i zajedništva ovih dana.